Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Za sam početak, priopćenje stožera civilne zaštite Osječko-baranjske županije naslovljeno kao važna obavijest. Zbog kvara na telefonskim linijama trenutno su prekidu i sve linije žurnih službi u cijeloj Hrvatskoj, pa tako i na području Osječko-baranjske županije. Građane koji trebaju hitne usluge i pomoć na području Osječko-baranjske županije pozivamo da se privremeno jave na brojeve telefona 031 651 237 i 031 650 475. Prelazimo sada na ostale današnje vijesti. U posjet Vukovarsko-srijemskoj županiji stiglo je izaslanstvo županije Ruse iz Bugarske, koje su uz predstavnike županije, ali i veleposlanstva Bugarske u Republici Hrvatskoj, činili i predstavnici nekoliko tvrtki iz područja IT-a, logistike i prometa. Najveći gospodarski potencijal leži u rijeci Dunav, koja povezuje dvije županije, ali osim robne razmjene, spominjala se i mogućnost suradnje na poljima turizma i kulture. Riječni promet dobiva posebno na važnosti u vrijeme kada su zbog pandemije zatvorene brojne granice, a cestovni promet značajno otežan. A upravo je taj riječni promet jedna od najjačih grana županije Ruse, koja zajedno s jednom rumunskom županijom čini Danubius, svojevrsnu administrativnu euroregiju u koju su pozvali i Vukovarsko-srijemsku županiju. Osječki fakultet elektrotehnike i računarstva jedna je od obrazovnih ustanova koje izravno utječu na dolazak svjetskih ili razvoj domaćih IT tvrtki u gradu Osijeku. Kadrovi s diplomom Ferita rade kao istraživačke, znanstvene i stručne snage u tvrtkama iz svih STEM područja. Velika potražnja za inženjerima, programerima, elektroenergetičarima i drugim srodnim zanimanjima motivira tvrtke da stipendijama prate darovite studente sve do diplome, nakon čega ih upošljavaju. A upravo su te jake tvrtke osigurale i novčane nagrade za 30 studenata i znanstvenika koji su nagrađeni povodom 42. obljetnice postojanja fakulteta. Primjerice, rad jednog od nagrađenih studenata odnosio se na rješenje mobilne telekomunikacijske mreže za brzo postavljanje u hitnim slučajevima pada klasičnog sustava, što je već primjenjivo u praksi, a što bi nam baš danas itekako pomoglo. Povodom današnjeg prvog Međunarodnog dana svijesti o gubicima i bacanju hrane, Centar za edukaciju i informiranje potrošača organizirao je održivi doručak za predstavnike medija u botaničkom i zoo vrtu Vrtna bajka u Čepinu, a koji je bio sačinjen od domaće i ekološki uzgojene hrane. U Europskoj uniji svake se godine baci oko 90 milijuna tona hrane, odnosno oko 173 kg po osobi, dok se u Hrvatskoj godišnje baci gotovo 400 tisuća tona. Najviše otpada od hrane proizvode kućanstva i to otprilike 75 kg po osobi godišnje, što je manje od EU prosjeka koji iznosi 92 kg. Održivi doručak u Vrtnoj bajci proveden je u sklopu projekta Globalni pristup učenju o stvaranju otpada iz hrane, kojeg su financiraju Europska komisija i Ured za udruge Vlade Republike Hrvatske. Poljoprivreda i prehrana s naglaskom na autohtone proizvode našeg podneblja, pčelarstvo, graditeljstvo, stanovanje i opremanje ponovno će dominirati Osječkim jesenskim sajmom, čije 23. izdanje pred nama ovoga vikenda. Izlagači kao da su jedva dočekali priliku da prezentiraju svoje proizvode i ostvare važne poslovne kontakte, tako da će ih čak 200 sudjelovati na sajmu od 2. do 4. listopada. U sklopu sajamske priredbe održavaju se i manifestacije 25. dan i meda, 7. izložba ženskog i 4. izložba braniteljskog poduzetništva. 23. Osječki jesenski sajam održat će se pod pokroviteljstvom nekoliko ministarstava, Hrvatske gospodarske komore, grada i županije. Ulaz na sajam i ovog je puta besplatan, a posjetitelji su obvezni imati maske za ulazak u zatvoreni prostor sajma. S velikim i neskrivenim ambicijama u novu superligašku sezonu ušla je rukometašica Osijeka. Vodstvo ženskog rukometnog kluba Osijeku na natjecateljskoj stanci značajno pojačalo ekipu trenera Jasmina Mrkonje, dovođenjem čak 5 provjerenih i kvalitetnih igračica, pa je najavljena borba za vrh prvenstvene ljestvice te skori službeni izlazak na europsku scenu. Rukometašice Osijeka otvorile su prvenstvo prve Hrvatske rukometne lige uvjerljivom gostujućom pobjedom protiv Zrinskog u Čakovcu rezultatom 26-18. Slijedi kraća natjecateljska stanka zbog obveza hrvatske reprezentacije, pa će osječke rukometašice svoj sljedeći prvoligaški susret odigrati 10. listopada, kada će u dvorani Zrinjevac ugostiti ekipu Bjelovara.
U srijedu u kopnenoj Hrvatskoj djelomice sunčano uz promjenljivu na oblaku uz koju je u istočnoj Slavoniji početkom dana ponegdje moguća i kiša. U većini kopnenih predjela vjetar će biti slab, samo će na krajnjem istoku biti sjeverozapadnjaka umjerene jačine. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 5 do 12, a najviše dnevne između 18 i 22 Celzijeva. Pratili ste vijesti Osječke televizije, ostanite uz naš program, slijedi TV Replika.